Poštovana predsjednice Republike Hrvatske, poštovana ministrice znanosti i obrazovanja, cijenjeni uzvanici, dragi prvašići i roditelji. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo sve vas zajedno pozdraviti u ovoj posebnoj prigodi za našu školu u ime svih djelatnika i učenika osnovne škole doktora Jure Turića, ali i u ime 15 osnovnih i 5 srednjih škola s područja Ličko-senjske županije. Dragi prvašići, dobrodošli u školu u kojoj ćete provesti idućih 8 godina svog školovanja. Kao što sam siguran da će nam današnji dan svima ostati u lijepom sjećanju, jer smo počašćeni što su nas posjetile predsjednica Republike Hrvatske i ministrica znanosti i obrazovanja sa suradnicima. Isto tako, nadam se da će ova školska godina ostati upamćena po kvalitetnoj pripremi za uvođenje određenih promjena u osnovnoškolskom obrazovanju. Međutim, moram naglasiti da je u školama i sada mnogo toga vrlo dobro i vrijedno. Prije svega, to je vrijedni i ponekad mukotrpni rad učitelja s učenicima, ali i rezultati i uspjesi tih učenika. Dakako, bez potpore roditelja tih uspjeha ne bi bilo. Stoga, uvođenje informatike kao obveznog predmeta, promjena zastarjelog nastavnog plana i programa, osiguravanje još više sredstava za edukaciju učitelja, materijalno opremanje škola, ali i materijalno poboljšavanje statusa učitelja, preduvjeti su da osnovnoškolski odgoj i obrazovanje uistinu budu temelj ovog društva.